Pa evo, prvo nek se u četvrtfinalu, pa jučer opet protiv bivšeg kluba, pa nije lagano, ipak poznaš sve te dečke, svi dečki su ti prijatelji, postoji određena trema, ali naravno na terenu sve to prođe i zaboraviš na to. Danas ćemo pogledati video, analizirati ih malo bolje, vidjeti mi prednosti i mane, nadam se da ćemo se dobro spremiti, kvalitetu imamo širinu, tako da ako odigramo kako možemo i kako trebamo, ja vjerujem u našu pobjedu. Pa u principu se sve većinom zna, da puno puta je Vardar već igrao sa Vespremom, svi se igrači znaju, nema tu previše nešto novo, ali svaka utakmica nosi nešto svoje, treba pripremiti dobru taktiku, igramo finale, to je jedna utakmica, sve moguće, tako da vidjet ćemo sve u nedjelju.